Što biste učinili kada biste otkrili da jedna od najcjenjenijih vojnih jedinica vaše zemlje krije tajnu tako mračnu da bi mogla uništiti temelje same države za koju su se borili? Što ako bi jedan čovjek, nekada cijenjen kao heroj, mogao uzrokovati val terora koji bi se protezao desetljećima nakon njegovog navodnog nestanka? Jeste li ikada razmišljali koliko daleko može ići ljudski kada se suoči s traumama rata i ideološkim ekstremizmom? Početkom hladne jeseni 1948. godine, dok se Jugoslavija još oporavljala od razarajućih posljedica Drugog svjetskog rata i pokušavala uspostaviti novu socijalističku stvarnost, u vojnom kompleksu na periferiji Zadra dogodio se incident koji će zauvijek promijeniti povijest tog drevnog dalmatinskog grada. Službeni dokumenti iz tog vremena nazivaju ga jednostavno incident Sveti Donat. Nazvan po Zadarskoj crkvi iz 9. stoljeća, no lokalno stanovništvo već desetljećima ga naziva Krvava zora pukovnika Dragovića. Prema službenim izvješćima vojne policije, datiranim 17. listopada 1948. godine, pukovnik Mihajlo Dragović, visoko odlikovani veteran partizanskog pokreta i zapovjednik 3. udarne brigade, navodno je u ranim jutarnjim satima ušao u vojnu spavaonicu i metodično pogubio 11 vojnika pod svojim zapovjedništvom. Incident se dogodio u vojnoj bazi Partizan, smještenoj 7 km istočno od gradskog središta Zadra. Miroslav Petrović, tada 24-godišnji časnik za sigurnost u bazi, jedan je od rijetkih preživjelih očevidaca tog jutra. Njegov iskaz, pronađen u nedavno deklasificiranim dokumentima Državne sigurnosne službe, otkriva uznemiravajuće detalje. Probudio sam se oko 4:30 ujutro od zvukova koji su nalikovali na prigušene pucnjeve. U prvi trenutak pomislio sam da se radi o vježbi, ali zatim sam shvatio da je prerano za bilo kakve planirane aktivnosti. Kada sam izašao u hodnik, ugledao sam pukovnika Dragovića kako izlazi iz spavaonice broj 3. Njegova uniforma bila je prskana krvlju, a u ruci je držao svoj službeni pištolj. Ono što me najviše uznemiravalo nije bio sam prizor, već izraz njegova lica. Bio je potpuno smiren, gotovo spokojan. Kada me ugledao, samo je kimnuo kao da me pozdravlja na jutarnjem sastanku, a zatim nastavio hodati prema izlazu iz zgrade. Nisam znao što učiniti. Bio je moj nadređeni časnik. Tek kada sam ušao u spavaonicu, shvatio sam razmjere onoga što se dogodilo. Ono što je Petrović zatekao u spavaonici broj 3 zabilježeno je kao jedan od najmonstruoznijih zločina u poslijeratnoj povijesti Jugoslavije. 11 vojnika, svi mlađi od 25 godina, ubijeni su dok su spavali. No, prema forenzičkim izvješćima koja su nedavno postala dostupna javnosti, način egzekucije ukazivao je na nešto mnogo uznemirujuće od običnog masovnog ubojstva. Svaka žrtva ubijena je jednim preciznim hicem u desnu sljepočnicu, što ukazuje na metodičnost i iskustvo ubojice. No ono što je posebno uznemirilo istražitelje bila je činjenica da na tijelima nije bilo znakova borbe ili pokušaja bijega, što sugerira da su vojnici možda bili svjesni što se događa, ali nisu pružali otpor. Još jezivije, na čelu svakog vojnika bio je krvlju nacrtan simbol koji je kasnije identificiran kao modificirani oblik staroslavenskog simbola za preobrazbu ili prijelaz. Dr. Ana Kovačević, forenzička patologinja koja je sudjelovala u istrazi, u svom je izvješću navela: analiza obrazaca krvi sugerira da su simboli nacrtani nakon smrti žrtava, vjerojatno prstom ubojice umočenim u krv žrtava. Preciznost i konzistentnost simbola na svim žrtvama ukazuje na ritual koji je izveden bez žurbe, što dodatno komplicira psihološki profil počinitelja. Nakon masakra, pukovnik Dragović nestao je bez traga. Masovna potraga koja je uslijedila i koja je uključivala više od 500 vojnika i agenata državne sigurnosti nije dala rezultate.
Njegov službeni automobil pronađen je napušten na obali, 15 km sjeverno od Zadra, što je dovelo do početne pretpostavke da je počinio samoubojstvo utapanjem. Međutim, njegovo tijelo nikada nije pronađeno unatoč opsežnoj pretrazi morskog dna. Ivan Horvat, bivši agent UDBE, Uprave državne bezbednosti, koji je sudjelovao u istrazi, u rijetkom intervjuu danom 1992. godine za časopis Fenomen, otkrio je detalje koji nikada nisu ušli u službena izvješća. Ono što javnost nikada nije saznala jest da u Dragovićevom automobilu nije bilo znakova borbe ili samoubojstva. Zapravo, automobil je bio pažljivo parkiran, ključevi uredno ostavljeni ispod sjedala, a na suvozačkom sjedalu nalazila se mala knjiga uvezana u crvenu kožu. Ta knjiga bila je rukom pisani dnevnik koji je sadržavao zapise koji su prilično uznemiravajući. Stranice su bile ispunjene crtežima sličnim onima pronađenima na žrtvama, kompleksnim dijagramima i tekstovima pisanim na mješavini starocrkveno-slavenskog i nekog oblika šifre koju nismo uspjeli u potpunosti dešifrirati. Jedini dijelovi koje smo razumjeli govorili su o velikom dijelu i 11 izabranih vesnika novog poretka. Bilo je jasno da je Dragović patio od neke vrste deluzija, možda potaknutih ratnom traumom. Unatoč Horvatovim tvrdnjama, službena istraga zaključena je bez jasnog motiva za masakr. Vojni sud posthumno je osudio pukovnika Dragovića za izdaju i masovno ubojstvo, a slučaj je zapečaćen kao povjerljiv i sklonjen iz javne svijesti, što je bila uobičajena praksa za incidente koji bi mogli narušiti sliku Narodne armije u poslijeratnoj Jugoslaviji. Međutim, priča o pukovniku Dragoviću nije završila njegovim nestankom. Zapravo to je bio tek početak mnogo strašnije sage koja će se odvijati u sjeni zadarskih zidina tijekom sljedećih desetljeća. Prva indikacija da se nešto neobično događa pojavila se približno godinu dana nakon masakra. U studenom 1949. godine lokalni ribar Ante Bilić prijavio je policiji da je na malenom, nenaseljenom otočiću Galešnjak, poznatom po svom obliku srca, uočio neobične aktivnosti tijekom noći. Već nekoliko noći vidim svjetla na otoku, iako tamo nitko ne živi, izjavio je Bilić u policijskom izvješću. Sinoć sam odlučio prići bliže i vidio sam grupu ljudi u crnim odorama kako stoje u krugu oko vatre. Pjevali su nešto na jeziku koji nisam prepoznao. Policija je organizirala raciju na otoku, ali kada su stigli, pronašli su samo ostatke logorske vatre i neobičan oltar, napravljen od kamenja složenog u obliku simbola identičnog onima pronađenima na čelima ubijenih vojnika. Na oltaru su pronađeni ostaci životinjske krvi, kasnije identificirane kao krv crnog janjeta. Nije bilo drugih tragova počinitelja. Tijekom sljedećih nekoliko godina slični oltari pojavljivali su se na različitim lokacijama oko Zadra, uvijek na teško dostupnim mjestima, često povezanim s povijesnim ili religijskim značajem. Crkva Svetog Donata, Rimski forum, drevne kripte ispod gradskih zidina, sva ta mjesta postala su poprišta neobičnih rituala koje lokalno stanovništvo pripisivalo Dragovićevim sljedbenicima. U arhivi zadarskog dnevnog lista Glas Zadra iz tog vremena mogu se pronaći sporadični članci koji spominju vandalizam na povijesnim lokacijama ili poganske rituale nepoznatog porijekla, ali bez izravnog povezivanja s Dragovićem ili masakrom, vjerojatno zbog stroge cenzure medija u tom razdoblju. Marija Lukić, tada mlada novinarka koja je pokušavala istražiti te incidente, u svojim neobjavljenim memoarima piše: bilo je očito da se u gradu događa nešto što vlasti žele prikriti. Svaki put kada bih pokušala dublje istražiti te čudne rituale, moj urednik bi odbio objaviti članak, pozivajući se na nedostatak dokaza ili potencijalno uznemiravanje javnosti. Jednom prilikom,
Nakon što sam intervjuirala starijeg čovjeka koji je tvrdio da je vidio grupu ljudi kako izvodi ritual u kripti Svetog Šime, posjetila su me 2 agenta državne sigurnosti. Nisu mi prijetili izravno, ali su mi savjetovali da se fokusiram na pozitivnije aspekte našeg socijalističkog društva. Shvatila sam poruku. Prva ozbiljna indikacija da Dragović možda nije mrtav pojavila se 1953. godine, 5 godina nakon masakra. U rujnu te godine obalna straža presrela je mali ribarski brod koji je plovio bez svjetala u kasnim noćnim satima blizu otoka Ugljana. Na brodu su pronašli 5 muškaraca odjevenih u crne odore, značajnu količinu religioznih artefakata povezanih s predkršćanskim slavenskim kultovima, te nekoliko rukom pisanih knjiga koje su sadržavale simbole slične onima iz Dragovićevog dnevnika. Najznačajnije među uhićenima bio je Ivan Zubak, bivši kapetan u Dragovićevoj jedinici, koji je nakon rata navodno napustio vojsku i povukao se u mirniji život. I tijekom ispitivanja Zubak je navodno priznao da je dio organizacije koju je nazvao Red 11 transformiranih, te da slijedi učenja proroka, za kojeg istražitelji vjeruju da se odnosilo na Dragovića. Prema deklasificiranim dokumentima ispitivanja Zubak je izjavio: pukovnik nije ubio one vojnike, on ih je transformirao. Njihova tijela su umrla, da, ali njihove duše su oslobođene za veći cilj. Oni su sada vjesnici koji pripremaju put za novo doba. Pukovnik je samo instrument većih sila. On je uvijek govorio da je rat samo početak, da će prava bitka doći kasnije. Mi smo samo prvi sljedbenici, ali bit će nas mnogo više. Veliki rad se nastavlja bez obzira što vi činili. Zubak i ostali uhićenici poslani su na psihijatrijsku evaluaciju, a zatim osuđeni na dugogodišnje zatvorske kazne zbog protudržavnih aktivnosti i širenja praznovjerja i nacionalističkih ideja. Međutim, ono što je posebno zabrinjavalo vlasti bio je socijalni profil uhićenika. Svi su bili bivši vojnici, obrazovani i prethodno bez ikakvih znakova psihičkih problema ili ekstremističkih uvjerenja. Dr. Miroslav Jurić, glavni psihijatar Zadarske bolnice koji je evaluirao Zubaka, napisao je u svom izvješću: subjekt ne pokazuje tipične znakove paranoidne schizofrenije ili drugih psihotičnih poremećaja. Njegovo vjerovanje u transformaciju i novo doba izraženo je s dubokom uvjerenošću, ali bez halucinacija ili drugih psihotičnih simptoma. Ono što je posebno uznemirujuće jest njegova sposobnost da logički argumentira svoje vjerovanje, koristeći složene filozofske koncepte i povijesne reference. Ovo nije tipičan slučaj religiozne deluzije, već nešto mnogo složenije i potencijalno opasnije, organizirani sustav vjerovanja koji ima elemente kulta ličnosti, egzoteričnih tradicija i političkog ekstremizma. Nakon što su Zubak i njegovi suradnici zatvoreni, vlasti su vjerovale da je prijetnja neutralizirana. Međutim, pokazalo se da su rituali i aktivnosti Reda 11 samo postali diskretniji i bolje organizirani. Umjesto javnih rituala na poznatim lokacijama, sljedbenici su se počeli okupljati u privatnim domovima i napuštenim objektima daleko od očiju javnosti. Najznačajniji preokret u slučaju dogodio se 1961. godine, kada je lokalni ribar pronašao tijelo mladića na maloj plaži blizu Zadra. Tijelo je nosilo identične oznake kao i vojnici, ubijeni 1948. Simbol nacrtan krvlju na čelu i precizni metak u desnoj sljepočnici. Međutim, ovaj put žrtva nije bila vojnik, već student povijesti na sveučilištu u Zagrebu, Tomislav Novak. Istražitelji su u Novakovom stanu u Zagrebu pronašli opsežnu zbirku materijala povezanih s predkršćanskim slavenskim kultovima, nekoliko bilježnica ispisanih šiframa, sličnim onima iz Dragovićevog dnevnika, te fotografiju na kojoj se vidi stariji muškarac koji nalikuje Dragoviću, iako fotografija nije bila dovoljno jasna za pozitivnu identifikaciju.
Fotografija je datirana na 1958. godinu i navodno je snimljena negdje na bosansko-hrvatskoj granici. Vera Novak, Tomislavova majka, u svojoj izjavi policiji rekla je: "Moj sin se promijenio kad je otišao na studij. Uvijek je bio zainteresiran za povijest, posebno za slavensku mitologiju. Ali u posljednjih godinu dana postao je gotovo opsjednut." Spominjao je da je upoznao učitelja koji mu je otvorio oči za istinsku prirodu stvarnosti. "Mislila sam da se radi o nekom profesoru na fakultetu." Počeo je govoriti o transformaciji i velikom radu koji mora biti dovršen. "Pokušavala sam ga nagovoriti da posjeti liječnika, ali on je inzistirao da nikada nije bio zdraviji." Tomislavova smrt označila je početak nove, uznemirujuće faze u aktivnostima kulta. Između 1961. i 1970. godine zabilježeno je još 7 sličnih ubojstava u različitim dijelovima Jugoslavije, od Zadra i Splita do Sarajeva i Beograda. Sve žrtve imale su slične karakteristike. Bili su mladi, obrazovani ljudi, bez očitih poveznica s kriminalnim podzemljem, a svi su ubijeni na identičan način kao i vojnici u izvornom masakru. Iako su vlasti službeno tretirale ove slučajeve kao nepovezana ubojstva, interno je formirana specijalna jedinica UDBE sa zadatkom da istraži moguću povezanost s Dragovićevim kultom, kako su ga neformalno nazivali. Ova jedinica, kodnog imena Operacija Svetionik, djelovala je u strogoj tajnosti, a njezino postojanje potvrđeno je tek nakon raspada Jugoslavije, kada su neki od njenih dokumenata postali dostupni. Jelena Ivanović, povjesničarka koja je proučavala deklasificirane dokumente Operacije Svetionik, objavila je 1998. članak u kojem tvrdi: "Ono što je posebno fascinantno u ovom slučaju jest način na koji je UDBA tretirala Dragovićev kult, ne kao tipičnu protudržavnu organizaciju ili čak religiozni kult, već kao neku vrstu psihološke zaraze koja se širila među određenim segmentima populacije." U izvješćima se opetovano koriste termini poput indoktrinacije, psihološke manipulacije i kontrole uma. Istražitelji su posebno bili zabrinuti činjenicom da su nove žrtve često prethodno bile aktivno uključene u kult, što sugerira obrazac u kojem su sljedbenici dobrovoljno prihvaćali svoju transformaciju kroz vlastitu smrt. Jedno od najintrigantnijih otkrića Operacije Svetionik bilo je identificiranje potencijalnog obrasca u odabiru žrtava. Analizom biografija svih žrtava, od originalnih 11 vojnika do kasnijih civilnih žrtava, istražitelji su otkrili da su sve žrtve rođene na određene datume koji su imali astrološki značaj u slavenskoj predkršćanskoj tradiciji. Osim toga, svi su imali neku vrstu umjetničkog ili intelektualnog talenta, a mnogi su patili od noćnih mora ili vizija koje su počele nekoliko mjeseci prije njihove smrti. Dr. Jakov Perić, psihijatar koji je konzultiran u sklopu istrage, predložio je teoriju: čini se da kult cilja pojedince s određenim psihološkim profilom, visoko inteligentne, kreativne ljude koji su istovremeno duboko nesigurni i u potrazi za smislom. Proces indoktrinacije vjerojatno počinje iskorištavanjem te nesigurnosti, nudeći osjećaj pripadnosti i višeg cilja. Ono što je posebno opasno jest njihova sposobnost da uvjere sljedbenike da je transformacija kroz smrt nešto poželjno, čak uzvišeno. Ovo nije tipično suicidalno ponašanje motivirano depresijom ili očajem, već perverzna vrsta transcendentalne aspiracije. Unatoč opsežnoj istrazi, vlasti nisu uspjele locirati samog Dragovića, niti identificirati središnju strukturu kulta. Umjesto hijerarhijske organizacije, činilo se da kult funkcionira kroz labavo povezane ćelije, svaka sa značajnom autonomijom, ali ujedinjena zajedničkom ideologijom i ritualima.
Jedan od rijetkih, uhvaćenih, visoko pozicioniranih članova kulta bio je Branko Petrović, bivši profesor filozofije na sveučilištu u Sarajevu, uhićen 1974. godine. Tijekom ispitivanja Petrović je dao izjavu koja je dodatno komplicirala razumijevanje kulta. Vi i dalje ne razumijete prirodu našeg reda. Mislite da smo mi obični kult koji slijedi karizmatičnog vođu, ali istina je mnogo složenija. Pukovnik Dragović nije naš vođa. On je prvi koji je razumio poruku. Poruka je postojala mnogo prije njega, skrivena u drevnim tekstovima, u strukturama naših najstarijih građevina, u ciklusima zvijezda. Sve što je Dragović učinio bilo je dešifrirati je i početi veliki rad. Transformacija 11 bila je samo prva faza. Svaka sljedeća žrtva, svaki transformirani, kako ih mi zovemo, približava nas ispunjenju proročanstva. Ne možete nas zaustaviti, jer mi nismo organizacija koju možete razbiti. Mi smo ideja, misao koja se širi kroz umove onih koji su spremni vidjeti istinu. Kada su ga istražitelji pitali o prirodi poruke i proročanstva, Petrović je odgovorio s naizgled nepovezanim citatom: kad se 11 zvijezda pokloni pred 12, kada se more povuče, a planine progovore, kada drevno i moderno postanu jedno, tada će doći vrijeme velike transformacije. Mi samo pripremamo put. Nakon što su psihijatri zaključili da Petrović nije mentalno sposoban za suđenje, smješten je u psihijatrijsku ustanovu u Sarajevu, gdje je ostao do svoje smrti 1983. godine. Tijekom njegovog 9-godišnjeg boravka u ustanovi, navodno je odbijao razgovarati o kultu, ali je nastavio stvarati složene crteže simbola identičnih onima povezanim s kultom. Krajem 70. i tijekom 80. godina aktivnosti kulta postale su rjeđe i manje vidljive. Stručnjaci su ovo pripisivali kombinaciji uspješnog rada sigurnosnih službi i općem društvenom trendu odmicanja od ezoterizma prema sekularnijem, materialističkom društvu. Posljednji potvrđeni slučaj rituala povezanog s kultom zabilježen je 1985. godine na malom otoku blizu Zadra, gdje su lokalni tinejdžeri otkrili napuštenu špilju s oltarom, sličnim onima korištenim u ranijim ritualima kulta. Međutim, s raspadom Jugoslavije i ratovima koji su uslijedili, slučaj Dragovićevog kulta pao je u zaborav, zasjenjen neposrednim i opipljivim užasima. UDBA je raspuštena, mnogi dokumenti su uništeni ili izgubljeni, a preživjeli istražitelji i svjedoci raspršili su se po novostvorenim državama. No priča nije završila s raspadom Jugoslavije. Zapravo neki istraživači vjeruju da je turbulentno razdoblje 90. godina pružilo idealnu priliku za kult da ponovo ojača, skrivajući se iza kaosa rata i društvenih promjena. Nikola Jurić, bivši policijski istražitelj iz Zadra, koji je nakon neovisnosti Hrvatske nastavio istraživati slučaj na vlastitu inicijativu, tvrdi da je između 1991. i 1995. godine identificirao barem 3 ubojstva koja nose karakteristične oznake kulta, iako su službeno klasificirana kao ratni zločini ili slučajevi nepovezanog nasilja. Problem je što tijekom rata i neposredno nakon njega nitko nije obraćao pažnju na specifične detalje ovih ubojstava. Izjavio je Jurić u intervjuu za lokalni zadarski list 1998. godine. Tijelo s metkom u sljepočnici i neobičnim simbolom na čelu bilo je samo još jedna tragična statistika u moru nasilja. Osim toga, međudržavna suradnja bila je minimalna, tako da uzorci koji su se protezali preko novih granica nisu bili prepoznati. Jedan od najintrigantnijih slučajeva dogodio se 1994. godine, kada je u napuštenom samostanu blizu Zadra pronađeno tijelo neidentificiranog muškarca, starog oko 70 godina. Tijelo nije imalo dokumente, a zbog uznapredovalog stanja raspadanja identifikacija nije bila moguća.
Međutim, obdukcija je otkrila dva fascinantna detalja. Muškarac je imao stari ožiljak od metka na lijevoj strani prsa, konzistentan s ratnom ranom, te tetovirane simbole na unutarnjoj strani podlaktice, koji su bili identični onima korištenima u ritualima kulta. Doktor Helena Novak, forenzičarka koja je sudjelovala u obdukciji, kasnije je izjavila: ono što me posebno intrigiralo bila je starost tetovaže. Prema strukturi tinte i načinu kako je reagirala na procese raspadanja, mogla sam procijeniti da je tetovaža bila stara najmanje 40 godina. To znači da je ovaj čovjek bio povezan s kultom od samih početaka. Neki spekuliraju da je neidentificirani muškarac mogao biti sam Dragović, koji bi u to vrijeme imao približno te godine, iako DNK testiranje nikada nije provedeno zbog gubitka uzoraka tijekom posljeratne reorganizacije forenzičkih laboratorija. Do danas, službena istraga o incidentu Sveti Donat i naknadnim aktivnostima reda 11 ostaje zatvorena, a mnogi aspekti slučaja i dalje su nerazjašnjeni. Je li pukovnik Dragović preživio i nastavio voditi kult iz sjene? Koja je bila prava priroda ideologije koju su sljedbenici tako fanatično slijedili? Je li kult i dalje aktivan samo u još diskretnijem obliku? Ono što je sigurno jest da slučaj predstavlja jednu od najmračnijih i najzbunjujućih epizoda u povijesti poslijeratne Jugoslavije, mješavinu političkog fanatizma, ezoteričnih vjerovanja i organiziranog nasilja koja se opire jednostavnim objašnjenjima. U proteklih 5 godina nekoliko novinara i akademskih istraživača pokušalo je istražiti suvremene manifestacije kulta, ali s ograničenim uspjehom. Postoje nepotvrđene glasine o sastancima u zabačenim područjima Dalmacije, Bosne i Hercegovine i Srbije, okupljanjima na kojima se navodno recitiraju tekstovi iz Dragovićeve knjige i izvode rituali transformacije, iako bez smrtnih slučajeva. Ana Marić, antropologinja koja proučava suvremene ezoterične pokrete u postjugoslavenskim državama, u svojoj nedavnoj studiji piše: ono što je fascinantno kod Dragovićevog kulta jest kako se transformirao iz onoga što je vjerojatno počelo kao izolirana epizoda ratne psihoze u trajni podzemni pokret koji je preživio pad ideologije koja ga je prvotno oblikovala. U svojim suvremenim manifestacijama kult se čini manje zainteresiranim za nasilje, a više za ezoterično znanje i psihološku transformaciju, iako zadržava jezovite rituale i simbolizam povezan s izvornim slučajem. Ipak, Marić upozorava da relativna tišina oko aktivnosti kulta ne znači nužno da je opasnost prošla. Svi kultovi prolaze kroz cikluse. Razdoblja povećane aktivnosti slijede razdoblja hibernacije. Red 11 pokazao je izvanrednu sposobnost prilagodbe promijenjenim društvenim i političkim okolnostima. Ne bih bila iznenađena da vidim novi val aktivnosti u budućnosti, možda potaknut društvenim krizama ili političkim previranjima. Intrigantna je činjenica da se, prema nekim izvorima, simboli povezani s kultom počinju pojavljivati u suvremenoj popularnoj kulturi, od dizajna tetovaža do motiva u alternativnoj glazbi i umjetnosti. Većina ljudi koji koriste ove simbole vjerojatno nije svjesna njihovog mračnog porijekla, ali neki istraživači zabrinuti su da bi ovo moglo biti svjesna strategija za normalizaciju i širenje ikonografije kulta među mlađom generacijom. Boris Kovač, stručnjak za ekstremističke ideologije, upozorio je: jedan od najmoćnijih alata za regrutiranje koje ekstremističke grupe imaju jest kulturni utjecaj. Kroz glazbu, umjetnost, tetovaže, simboli i ideje mogu se širiti bez izravne veze s izvornom ideologijom. To stvara bazen potencijalnih regruta koji već imaju afektivnu vezu sa simbolima prije nego što uopće saznaju za njihovo značenje. Posljednji potvrđeni incident koji bi se mogao povezati s kultom dogodio se prije samo 2 godine,
U svibnju 2021. godine, kada su dva studenta arheologije pronašla ulaz u prethodno neistraženu podzemnu prostoriju ispod crkve Svetog Donata u Zadru. U prostoriji, koja je prema procjenama stručnjaka bila zapečačena najmanje 50 godina, pronađeni su ostaci oltara, zidovi prekriveni simbolima identičnima onima povezanim s kultom, te 11 malih niša u zidu, svaka označena jednim od simbola. Najuznemirujući nalaz, međutim, bio je urezani natpis na zidu nasuprot ulaza, napisan na mješavini staroslavenskog i latinice. Preveden na hrvatski natpis glasi: 11 transformiranih, 11 vjesnika. Kad zvijezde prhvati poruku, kad more otkrije drevne puteve, 11 će ustati i veliki rad započeti. Do tog trenutka čuvajmo znanje, širimo istinu, pripremamo put. Veliki rad se nastavlja. Profesor Tomislav Horvat, stručnjak za srednjovjekovnu povijest koji je proučavao natpis, izjavio je: ono što je posebno uznemirujuće jest da dio natpisa koji govori o moru koje otkriva drevne puteve možda aludira na specifičan geografski fenomen. Postoje drevne legende o podmorskim prolazima između određenih jadranskih otoka koji postaju vidljivi samo tijekom izuzetno niskih oseka koje se događaju svakih 50 do 70 godina. Prema nekim izračunima, sljedeća takva ekstremna oseka trebala bi se dogoditi u sljedećih nekoliko godina. Nakon otkrića podzemne prostorije, lokalne vlasti brzo su zapečatile područje i zabranile pristup javnosti, navodeći strukturne probleme i sigurnosne rizike kao službeno objašnjenje. Međutim, glasine o pravoj prirodi otkrića proširile su se gradom, potičući obnovljeni interes za zaboravljenu povijest Dragovićevog kulta. Marko Perić, lokalni povjesničar i autor knjige Sjene prošlosti, neispričane priče iz zadarske povijesti, u nedavnom intervjuu za regionalni portal Dalmacija danas iznio je fascinantnu teoriju. Pukovnik Dragović nije bio samo traumatizirani ratni veteran koji je podlegao psihozi. Prije rata bio je poznati etnolog specijaliziran za slavensku mitologiju i folklor. Tijekom 20. i 30. godina 20. stoljeća objavio je nekoliko akademskih radova o drevnim slavenskim kultovima i njihovim ritualima, posebno onima povezanim s transformacijom i prelaskom iz jednog svijeta u drugi. Nakon rata nestaju svi tragovi njegovog akademskog rada, kao da ga netko pokušava izbrisati iz povijesti. Perić nadalje tvrdi da je našao dokaze da je Dragović tijekom 30. godina proveo značajno vrijeme istražujući drevne lokacije u Dalmaciji, posebno podzemne prostorije i kripte ispod najstarijih zadarskih crkava. U arhivima Zadarskog muzeja pronašao sam dnevnik jednog od kustosa iz 1936. godine koji spominje upornog mladog etnologa Dragovića koji je tražio dopuštenje da istraži najstarije dijelove kripte ispod Svetog Donata, osobito one za koje se vjeruje da sadrže artefakte iz predslavenskog razdoblja. Kustos dalje piše da je Dragović bio vidno uzbuđen nakon što je proveo nekoliko sati u kripti, spominjući da je konačno pronašao dokaz za svoje teorije. Nažalost, dnevnik ne navodi koje su to teorije bile. Još fascinantnije, Perić je uspio pronaći rijetki primjerak jednog od Dragovićevih predratnih radova, naslovljenog Kult 11 u drevnoj slavenskoj mitologiji, objavljen 1934. godine u opskurnom akademskom časopisu. U radu Dragović predstavlja teoriju o drevnom slavenskom kultu koji je štovao 11 transformiranih bića, koja su navodno služila kao veza između ljudskog svijeta i drugih realnosti. Ono što je zastrašujuće, objašnjava Perić, jest koliko je simbolizam koji Dragović opisuje u svom akademskom radu sličan simbolima kasnije korištenim u ritualima kulta. Čini se kao da je njegova obsesija prešla iz teoretske akademske znatiželje u prakticiranje stvarnih rituala, možda potaknuto traumama koje je doživio tijekom rata.
No možda najintrigantniji dio Perićevog istraživanja odnosi se na njegove tvrdnje o Dragovićevim aktivnostima tijekom Drugog svjetskog rata. Prema dokumentima koje je Perić navodno pronašao u arhivima bivše Jugoslavenske narodne armije, Dragović nije proveo cijeli rat boreći se s partizanima, kako se službeno tvrdilo. Postoje dokazi da je Dragović 1943. godine poslan na posebnu misiju u područje oko Zadra, gdje su talijanski okupatori navodno otkrili neku vrstu drevnog artefakta tijekom iskopavanja za vojno utvrđenje. Detalji o prirodi artefakta nisu jasni, ali u izvješćima se spominje kamena ploča s nepoznatim simbolima i metalna kutija s dokumentima na nepoznatom pismu. Nakon te misije postoji praznina od nekoliko mjeseci u Dragovićevom službenoj vojnoj evidenciji, kao da je nestao, samo da bi se kasnije ponovno pojavio kao heroj koji je vodio nekoliko ključnih bitaka. Perić vjeruje da je tijekom tog nestalnog razdoblja Dragović možda došao u kontakt s artefaktima ili znanjima koja su fundamentalno promijenila njegov pogled na svijet i postavila temelj za kasniji kult. Zamislite, visoko obrazovani etnolog s prethodnim interesom za drevne rituale dolazi u posjed stvarnih artefakata povezanih s kultom koji je proučavao. U kombinaciji s ratnim traumama i njegovim već postojećim interesom za koncepte transformacije, to je moglo stvoriti savršenu oluju za psihološki slom. Ili, ako vjerujete u ezoterične teorije, možda je zaista otkrio neko drevno znanje. Unatoč intrigantnim teorijama koje iznosi Perić i drugi istraživači, službene vlasti u Hrvatskoj i drugim postjugoslavenskim državama pokazuju malo interesa za ponovno otvaranje istrage o Dragovićevom kultu. Slučaj se i dalje smatra zatvorenim, klasificiranim kao izolirani incident počinjen od strane poremećenog pojedinca, a naknadni događaji tretiraju se kao nepovezani slučajevi ili djelo imitatora. No, u mraku internetskih foruma i chat soba, među onima koji su fasciniranih ezoteričnim znanjem i teorijama zavjere, priča o redu 11 i velikom radu i dalje živi. Neki tvrde da su vidjeli simbole kulta iscrtane na zidovima napuštenih zgrada ili urezane u stare spomenike diljem Dalmacije. Drugi govore o tajnim sastancima u zabačenim selima, gdje se navodno još uvijek recitiraju Dragovićeva učenja. Marina Kovačević, sociologinja koja proučava suvremene kultove i alternativne religiozne pokrete, upozorava da internet pruža plodno tlo za oživljavanje i širenje takvih ideja. Ono što je nekoć bio izoliran, lokalni fenomen sada može, putem interneta, dosegnuti globalnu publiku. Pronašla sam forume gdje ljudi iz cijelog svijeta raspravljaju o simbolima reda 11, razmjenjuju prijevode navodnih Dragovićevih tekstova i čak organiziraju putovanja u Zadar kako bi posjetili mjesta povezana s kultom. Većina tih ljudi vjerojatno su samo entuzijasti za ezoteriku bez stvarnih namjera da prakticiraju nasilne rituale, ali uvijek postoji rizik da će netko shvatiti ove ideje previše ozbiljno. Jedan od takvih foruma, nazvan jednostavno 11, sadrži 1000 postova na različitim jezicima s korisnicima koji dijele informacije o simbolima, ritualima i povijesti kulta. Nekoliko korisnika tvrdi da posjeduju stranice ili fragmente iz Dragovićeve knjige, iako autentičnost tih tvrdnji nije moguće verificirati. Forum povremeno organizira hodočašća na lokacije povezane s kultom, uključujući crkvu Svetog Donata, otoke oko Zadra, pa čak i područja u Bosni, gdje je Dragović navodno viđen tijekom 50. i 60. godina. Ana Tomić, 25-godišnja studentica iz Zagreba, koja je sudjelovala u jednom takvom hodočašću 1999. godine, opisala je svoje iskustvo. Bilo nas je 15-ak, većinom studenata i mladih profesionalaca. Neki su došli iz čiste znatiželje, drugi su bili ozbiljniji u svom interesu za ezoterične aspekte kulta.
Posjetili smo nekoliko lokacija oko Zadra, uključujući Otočić, gdje su navodno održavani prvi rituali. Na zadnjem mjestu, na puštenoj tvrđavi izvan grada, jedan od voditelja grupe izvadio je papir i počeo čitati ono što je tvrdio da je originalni Dragovićev tekst. Bio je na mješavini starog slavenskog i nekog čudnog jezika. Nisam razumjela riječi, ali ritam i način na koji su zvučale teško je objasniti, ali osjetila sam neobičnu nelagodu, gotovo vrtoglavicu. Nekoliko ljudi kasnije je tvrdilo da su imali čudne snove te noći. Ja nisam spavala uopće. Tomić je također spomenula da je nekoliko članova grupe kasnije ostalo u kontaktu, formirajući nešto što bi se moglo nazvati studijskom grupom, fokusiranom na Dragovićeva učenja. Oni nisu vjerovali u nasilne aspekte kulta, barem tako su tvrdili. Bili su više zainteresirani za filozofske i metafizičke koncepte transformacije i velikog rada. No bilo je nešto intenzivno u načinu kako su govorili o tim idejama, kao da su doista vjerovali da postoji neki duboki, skriveni poredak stvarnosti koji samo čeka da bude otkriven. Neki stručnjaci za ekstremističke pokrete izražavaju zabrinutost da bi oživljeni interes za Dragovićev kult mogao biti više od bezopasne fascinacije ezoteričnim idejama. Dr. Josip Marković, psiholog koji se specijalizira za proučavanje radikalizacije, upozorava: postoji obrazac koji viđamo u različitim ekstremističkim pokretima. Počinju kao intelektualne ili filozofske rasprave, a zatim postupno uvode sve radikalnije ideje. U slučaju Reda 11 posebno je zabrinjavajuće što njegova temeljna filozofija već sadrži koncept nasilne transformacije. Čak i ako suvremeni entuzijasti počinju s čisto akademskim interesom, izloženost takvim idejama, posebno u kontekstu grupne dinamike, može postupno pomicati granice prihvatljivog. Marković također ističe da je socioekonomska nestabilnost i osjećaj besciljnosti među mladima u postjugoslavenskim državama plodno tlo za radikalne ideologije. Kada ljudi osjećaju da njihov život nema jasan smjer ili svrhu, postaju ranjiviji na pokrete koji nude jednostavna objašnjenja i osjećaj pripadnosti. Red 11 svojim ezoteričnim znanjem, tajnim simbolima i obećanjem transformacije može biti privlačan onima koji traže dublji smisao u svijetu, koji doživljavaju kao kaotičan i površan. Jesu li te zabrinutosti opravdane ili samo odraz paranoje? Teško je reći. Nije bilo potvrđenih slučajeva nasilja izravno povezanih sa suvremenim interesom za kult. Ipak, povremena otkrića sugeriraju da Red 11 možda nije potpuno stvar prošlosti. U lipnju 2017. godine policija u malom selu blizu bosansko-hrvatske granice otkrila je napuštenu kuću s uznemirujućim sadržajem. Prema policijskom izvješću, zidovi jedne prostorije bili su prekriveni simbolima identičnima onima povezanim s kultom, a na sredini prostorije nalazio se improviziran oltar. Najalarmantniji nalaz bile su fotografije 11 muškaraca i žena, poredanih u krug, s njihovim imenima i datumima rođenja napisanim ispod svake fotografije. Na poleđini svake fotografije bio je rukom napisan datum, sve u bliskoj budućnosti. Iako nije bilo dokaza o nasilju ili prisilnom zadržavanju, policija je pokrenula istragu kako bi identificirala osobe s fotografija. Do danas identificirano je samo 5 osoba, od kojih su sve tvrdile da nisu imale pojma o kultu, niti kako su njihove fotografije završile u toj kući. Jedan od njih, Ivan Matić, 30-godišnji softverski inženjer iz Zagreba, u intervjuu za lokalne novine rekao je: nikada nisam bio u tom selu, niti sam ikad čuo za Red 11 prije nego što me kontaktirala policija. Jedina stvar koju mogu zamisliti jest da je netko uzeo moju fotografiju s društvenih mreža. Ali zašto? Što je još čudnije, datum rođenja na fotografiji bio je točan, iako taj podatak nemam javno dostupan online. To me stvarno uznemirilo.
Nakon toga, Matić je prijavio da je primio nekoliko anonimnih e-mailova koji su sadržavali samo simbole kulta i frazu "transformacija se približava". Policija nije uspjela utvrditi izvor e-mailova. Slučaj napuštene kuće ostao je neriješen, ali je potaknuo obnovljeni interes akademske zajednice za fenomen kulta. Dr. Mila Novak, kulturna antropologinja s Hrvatskog instituta za etnologiju i folkloristiku, započela je opsežno istraživanje suvremenih manifestacija reda 11. Ono što me fascinira, objašnjava dr. Novak, jest kako se kult transformirao iz onoga što je vjerojatno počelo kao individualna psihoza jednog traumatiziranog vojnika u trajni kulturni fenomen koji se nastavlja adaptirati novim društvenim kontekstima. U svojoj suvremenoj formi, red 11. predstavlja fascinantnu mješavinu tradicionalne slavenske mitologije, postratne traume, internetske kulture i globalnih ezoteričnih trendova. Dr. Novak je uspjela intervjuirati nekoliko osoba koje tvrde da su aktivni sljedbenici kulta, iako naglašava da ovi suvremeni sljedbenici odbacuju nasilne aspekte originalnih rituala. Današnji praktikanti vide transformaciju kao metaforu za psihološku i duhovnu promjenu, a ne kao doslovni čin žrtvovanja. Oni interpretiraju Dragovićeva učenja kroz prizmu New Age duhovnosti i psihologije Junga. Za njih 11. predstavlja različite arhetipove ili psihološka stanja, koja osoba mora integrirati kako bi postigla cjelovitost. Veliki rad tumače kao kolektivnu evoluciju svijesti, a ne kao apokaliptični događaj. Ipak, dr. Novak upozorava da ova naizgled benignija interpretacija ima svoje probleme. Čak i ako odbacuju nasilje, ovi suvremeni sljedbenici i dalje glorificiraju Dragovića i njegove ideje, efektivno normalizirajući ono što je bilo krajnje destruktivno vjerovanje. Osim toga, njihovo selektivno čitanje i reinterpretacija izvornih tekstova omogućuje im da zadrže elemente koji im se sviđaju, dok odbacuju one koje smatraju problematičnima. To je opasna praksa koja može dovesti do postupne radikalizacije kako se granice prihvatljivog polako pomiču. Posebno zabrinjavajući je trend koji je dr. Novak primijetila među nekim mlađim sljedbenicima. Postoji mala ali rastuća podgrupa koja se naziva istinski vjernici, koja tvrdi da su suvremene interpretacije razvodnile izvornu poruku. Oni zagovaraju povratak doslovnijem čitanju Dragovićevih tekstova, uključujući koncept doslovne transformacije kroz smrt. Za sada, njihove aktivnosti čine se ograničenima na online rasprave, ali retorika postaje sve ekstremnija. Dr. Novak vjeruje da je ključ za razumijevanje trajne privlačnosti kulta u njegovoj sposobnosti da se prilagodi različitim društvenim i kulturnim kontekstima. U postratnoj Jugoslaviji kult je odražavao traume rata i napetosti nametnutog bratstva među narodima. Tijekom 80-ih, kada je socijalistički san počeo blijediti, nudio je alternativni transcendentalni narativ. Tijekom ratova 90-ih pružao je objašnjenje za kaos i nasilje. A danas, u eri postistine i internetskih echo chambers, nudi osjećaj tajnog znanja i pripadanja onima koji se osjećaju otuđeno u suvremenom društvu. U srpnju 2019. godine, u sklopu akademske konferencije o vjerskim kultovima u postjugoslavenskim društvima, prvi put je javno prezentiran dokument koji mnogi vjeruju da bi mogao biti kopija originalnog Dragovićevog manifesta. Dokument, nazvan jednostavno Knjiga transformacije, pronađen je među osobnim stvarima Branka Petrovića, visoko pozicioniranog člana kulta koji je umro u psihijatrijskoj ustanovi 1983. godine. Tekst, pisan na mješavini hrvatskog i staroslavenskog, sadrži detaljne opise rituala, složene dijagrame simbola i ono što se čini kao proročanstva o budućim događajima. Najintrigantniji dio je odlomak koji naizgled predviđa raspad Jugoslavije. Kada se carstvo razdijeli na 6 dijelova,
kada brat podigne ruku na brata, kada stari simboli padnu, a novi se uzdignu, to će biti znak da se vrijeme velike transformacije približava. Tada će 11 poslati svoje glasnike da pripreme put. Dr. Miroslav Jurić, lingvist koji je analizirao dokument, vjeruje da je tekst autentičan. Stilistička analiza i određene idiosinkratske fraze konzistentne su s drugim fragmentima Dragovićevih tekstova koje smo uspjeli potvrditi kao autentične. Osim toga, dokument sadrži reference na specifične lokacije i simbole koji nisu bili javno poznati do nedavno, što sugerira da autor zaista jest imao insajdersko znanje o kultu. Posebno uznemirujući dio dokumenta odnosi se na navodnu konačnu fazu Velikog rada. Kad 11 zvijezda padne u savršenoj liniji, kad se more povuče da otkrije drevne puteve, tada će doći vrijeme da posljednji simbol bude napisan. 11 transformiranih postat će 12, a krug će biti zatvoren. Kapija će se otvoriti, a ono što je bilo odvojeno bit će ponovno ujedinjeno. Dr. Jurić i drugi stručnjaci vjeruju da se referenca na 11 zvijezda možda odnosi na specifičnu astronomsku konfiguraciju, možda pomrčinu ili drugu nebesku pojavu. Postoji nekoliko astronomskih događaja u narednih nekoliko godina koji bi se mogli interpretirati kao 11 zvijezda u savršenoj liniji, objašnjava dr. Ana Petrović, astronomkinja s observatorija Višnjan. Posebno zanimljivo je rijetko poravnanje planeta koje će se dogoditi u 2026. godini, kada će se 5 planeta i nekoliko sjajnih zvijezda poravnati na nebu na način koji se događa samo jednom u nekoliko stoljeća. Reference na mor koje se povlači da otkrije drevne puteve možda se odnosi na ekstremne oseke koje povremeno otkrivaju drevne strukture ili puteve između otoka. Takve ekstremne oseke, poznate kao morske suše, događaju se na Jadranu svakih 50 godina zbog jedinstvene kombinacije astronomskih i meteoroloških faktora. Sljedeća takva morska suša predviđa se za razdoblje između 2025. i 2027. godine. Podudarnost ovih predviđenih događaja s navodnim proročanstvima u Dragovićevoj knjizi potakla je spekulacije među onima koji vjeruju u kult da se konačna faza Velikog rada zaista približava. Na internetskim forumima posvećenim kultu sve se više raspravlja o značenju ovih predviđanja i pripremama za veliku transformaciju. Službene vlasti uglavnom odbacuju ove teorije kao pseudoznanstvene spekulacije i internetske trolove, ističući da nema dokaza o organiziranim aktivnostima kulta u stvarnom svijetu. Ipak, službe sigurnosti navodno održavaju diskretni nadzor nad poznatim lokacijama povezanim s kultom i prate online aktivnosti najglasnijih zagovornika kulta. U međuvremenu, u Zadru i okolnim područjima priča o Dragovićevom kultu postala je dio lokalnog folklora, mješavina urbane legende, turističke atrakcije i stvarne povijesti. Lokalni turistički vodiči često uključuju turu Dragovićevim stopama u svoje ponude, vodeći posjetitelje na lokacije povezane s kultom, uključujući crkvu Svetog Donata, razne otoke gdje su navodno održavani rituali i mjesto gdje je pronađen Dragovićev napušteni automobil. Većina lokalnog stanovništva gleda na ove ture s mješavinom zabave i blage iritacije zbog komercijalizacije tragične povijesti. No neki stariji stanovnici koji pamte izvorne događaje ili su čuli o njima od svojih roditelja i dalje pokazuju nelagodu kada se spomene pukovnik i njegovih 11. Milica Jurić, 83-godišnja stanovnica Zadra, prisjeća se atmosfere u gradu nakon izvornog masakra. Bila sam dijete kada se to dogodilo, imala sam tek 6 godina, ali sjećam se kako su odrasli šaptali o tome. Nitko nije htio otvoreno govoriti, ali svi su znali.
Moja majka bi se uvijek prekrstila kada bi prolazili pored crkve Svetog Donata i govorila mi da nikad ne izlazim sama noću kad je pun mjesec. Godinama kasnije, kada sam je pitala zašto, samo je rekla zbog pukovnika i njegove 11-torice. Nikad nije htjela objasniti više od toga. Drugi stanovnici pamte razdoblje kasnih 50. i 60. godina, kada su glasine o kultnim aktivnostima bile na vrhuncu. U to vrijeme svi su znali za te rituale na otocima, priča Ante Blažević, 76-godišnji umirovljeni ribar. Nitko nije išao na te otoke noću, posebno ne za vrijeme mladog mjeseca. Jednom smo, kasnih 50-ih, ja i moj prijatelj, vidjeli svjetla na Galešnjaku. Bili smo mladi i glupi pa smo odlučili istražiti. Približili smo se brodicom i vidjeli grupu ljudi u crnim odorama kako stoje u krugu. Pjevali su nešto na jeziku koji nisam razumio. Na sredini kruga bio je oltar s nečim što je izgledalo kao životinjska krv. Odmah smo otplovili i nikada nismo pričali o tome, sve do sada. Tada je bilo opasno govoriti o takvim stvarima. Mogli su te optužiti da širiš paranoju ili protudržavnu propagandu. Za mlade generacije u Zadru priča o redu 11 postala je nešto između jezive priče za strašenje i predmeta ironične fascinacije. Lokalni grafiti ponekad uključuju simbole povezane s kultom, a neki barovi i klubovi organiziraju tematske Dragovićeve noći, na kojima posjetitelji dolaze odjeveni u crno i piju koktele s imenima poput Transformacija i 11. No za ozbiljne istraživače i povjesničare slučaj Dragovićevog kulta ostaje fascinantna studija o tome kako trauma, ideologija i ezoterična vjerovanja mogu stvoriti trajni kulturni fenomen koji nadilazi svoje izvorne okolnosti. Dr. Ivan Kovačić, povjesničar sa sveučilišta u Zadru koji je proveo desetljeće proučavajući slučaj, zaključuje: ono što čini Dragovićev kult tako intrigantnim jest način na koji se isprepliče sa širom poviješću regije. Počinje kao naizgled izolirani incident, traumatizirani ratni veteran koji počini strašan zločin. No kada se dublje pogleda, otkrivaju se veze s predratnim akademskim radom o slavenskoj mitologiji, ratnim operacijama, postratnim političkim tenzijama, pa čak i geografskim i astronomskim fenomenima specifičnima za jadransku regiju. To nije samo priča o pojedinačnom kultu, već o tome kako traumatična povijest i lokalna kulturna tradicija mogu stvoriti jedinstveni izraz kolektivnih strahova i težnji. Dr. Kovačić je nedavno pokrenuo interdisciplinarni istraživački projekt koji okuplja povjesničare, antropologe, psihologe i stručnjake za ekstremističke ideologije kako bi sveobuhvatno dokumentirali i analizirali fenomen Dragovićevog kulta od njegovih početaka do suvremenih manifestacija. Naš cilj nije senzacionalizirati ovu priču, već je razumjeti u svim njenim kompleksnostima, objašnjava Kovačić. Samo razumijevanjem kako takve ideologije nastaju, kako se šire i kako preživljavaju kroz vrijeme, možemo se nadat da ćemo razviti učinkovite strategije za sprječavanje sličnih fenomena u budućnosti. No dok akademski istraživači analiziraju povijesnu i sociološku dimenziju kulta, neki aspekti slučaja i dalje izmiču racionalnom objašnjenju. Marko Novak, bivši agent državne sigurnosti koji je radio na operaciji Svetionik tijekom 70. i 80. godina, nedavno je podijelio uznemirujuće iskustvo. 1978. godine pretresali smo stan osumnjičenog člana kulta u Splitu. Među njegovim stvarima našli smo dnevnik pun simbola i onoga što je izgledalo kao planovi za ritual. Te noći, nakon što sam proveo sate proučavajući te materijale, doživio sam najživopisniji i najužasniji san u životu. Sanjao sam da stojim na obali, gledajući prema moru koje se povlači, otkrivajući drevni kameni put koji vodi do otoka. Na otoku je stajalo 11 figura u crnom.
a između njih bila je 12. figura, visoka, mršava prilika koja je izgledala poput pukovnika Dragovića, iako nisam mogao jasno vidjeti lice. Pozvao me da prijeđem put. Najstrašnije je što sam, kada sam se probudio, na unutarnjoj strani pod laktice pronašao crveni trag u obliku jednog od simbola kulta, kao da sam ga sam sebi nacrtao u snu. Taj trag je izblijedio nakon nekoliko dana, ali san nikada nisam zaboravio. Novak tvrdi da nikada nije bio praznovjeran čovjek, ali da ga je to iskustvo duboko potreslo. Nakon toga zatražio sam premještaj s operacije Svetionik. Nisam želio imati ništa s tim slučajem. Možda je sve bilo samo posljedica stresa i sugestije nakon sati provedenih proučavajući te morbidne materijale, ali dio mene i dalje se pita što ako u Dragovićevim vjerovanjima ima nešto više od pukih deluzija traumatiziranog uma. Takva svjedočanstva, naravno, treba uzeti s dozom skepticizma. No činjenica jest da slučaj Dragovićevog kulta nastavlja intrigirati i uznemiravati, balansirajući na granici između dokumentirane povijesti i urbane legende, između kolektivne traume i folklora, između racionalne analize i neizrecivog užasa.